Evo, ovo je prva tribina koju će otvoriti Fraslaven, a ostale također tribine koje slijede također će biti zanimljivi gosti. Kao što sam kazao, neće to biti samo svećenici, nego razni ljudi koji će vas doista, evo osobno meni su neki pomogli i promijenili moj život, a tako će i vaš, vjerujem. Jer to mijenja život, ono što čuješ. Neka svjedočanstvo drugoga, djelo je teško za tebe, ne možeš ga slijediti, ali riječ koju ti drugi kaže možeš je nekako primiti i iz nje živiti. Evo, mi smo pozvali za prvu tribinu Fraslavena, bio je tu na Humcu godinu dana, ostavio je fin trag među vama, pogotovo među mladima, brzo ste ga zavolili, kažu da propovijeda dugo, a jasno, odnosno kratko, a jasno. Evo, stvarno mislim da će vam svoj večeras doista uvesti i da će vaša srca posaditi riječ koja će vas i potaknuti da dođete i drugi put. Jer, ne znam što frate govorili, lako je započeti. Pa je, lako je sve i upisati fakultet. To je najlakši posao. Ali treba završiti fakultet. Tako treba i završiti tribine. A one bi trebale ići do 3.6. tamo kada počne uočnica, odnosno devetnica Svetog Ante, tako da bi se sa devetnicom i samim Svetim Antom završila ta godišnja duhovna obnova za nas ovdje na Humcu, odnosno svi oni koji su došli u svetište Svetog Ante. Evo, pozivam Fraslavena koji će nam održati predavanje, a Fra Marin će prije toga svirati jednu pjesmu. Evo, to je novi đakon na Humcu kojeg ste svi upoznali, Fra Marin Karačić, koju će uskoro izdati svoj CD. Čovjek ima talenta za glazbu i mnoge druge stvari, ali evo, u glazbi prednjači i sada će nas on uvesti s pjesmom ovo slavno predavanje. Fra Marin, evo, izvoli. Sad mi nemo tjena čoveč. Pajmo se, Marija, u neki improvizirane raza za pjevanje, bitna je na tjena. I hvala što ste došli do ovog roka.
Hvala Isuse Marija. Ja ne znam ste vi došli u likom broju zbog mene ili šta je u pitanju, ali moram priznati da ste me ugodno iznenadili. Neću reći da sam ponizio ove župane ovdje, ali definitivno nisam očekivao veliki broj i izgubio sam okladu sa Fragoranom. Odradio je savršeno dobar marketing, definitivno okupio dobar tim ljudi oko sebe. Znam prilike koga je sve skupio. To znači da riječ Božja, evanđelje, definitivno nema granica, da je ona apsolutno za svakoga i za sve. Stoga magnet apsolutno za mlade i za stare i za ljude u srednjim godinama i ne znam nija za koga sve ne. Odmah da kažem na početku, ove papire koje imam ovdje kraj sebe nisu to nikakva predavanja, to su samo nekakve natuknice. Ja ne znam držati predavanje da čitam i grozi se od toga kad nekoga pozovem da nekim grupama s kojima ja radim donese papire pa to pročita, radi izgovori 10 minuta nešto pametno, suvislo, konkretno, žustro, ne znam nije način na koji govoriš, nego da se to monotono samo onako pročita. Neću se ograničavati vremenski, govorit ću onako kako mislim da treba govoriti. Ne znam je li predviđeno, mišljenje da je netko rekao da se mogu postavljati pitanja, stoga slobodno papirić zapišite, upamtite, podignite ruku i recite. Kada sam razgovarao sa Fragoranom, kada sam dogovarao tribine, koncept je nekakav uopće ovih tribina, obitelj, brak, život, onako kako nas Bog poziva. Vidim ovdje dosta poznatih lica, znači momaka i djevojaka kojima sam ja predavao i u školi dok sam bio tu, oni su manje više to već slušali, jer ova tema o kojoj ćemo mi večeras govoriti može se doslovno prilagoditi i djeci u osnovnoj školi, i srednjoškolcima, i srednjoj dobi, i starijoj dobi, ne znam nijak kojoj se dobi, i muškarcima, i ženama, i bilo kome. Prije samog početka, ja bih samo htio pročitati jedan podatak koji sam ja pronašao, reću kad sam ga pronašao i gdje. Uglavnom radi se ovako. Danas se broj sklopljenih brakova u hrvatskom narodu prepolovio u odnosu na broj stanovnika. To znači sljedeće, da se sklopi 5 brakova na svakih 1000 stanovnika. To je dvostruko manje nego 1950. godine. Ali uz tako mali broj sklopljenih brakova, jako je porastao broj razvoda. Dok je recimo 1950. godine razvedeno tek 8% sklopljenih brakova, danas se taj broj uvećao 3 puta. Čak što više imamo više razvoda od svih mediteranskih naroda, Italije, Grčke, Španjolske, Portugala itd., tamo se očito još jake kršćanske tradicionalne vrijednosti, a u nas polako blijede, gube se, nestaju. Čak jedna Nizozemska, vama svima dobro poznata, koja je sinonim za raskalašenost, bolje stoji od nas kada su ovakve statistike u pitanju. Kad sve zbrojimo i oduzmemo, raspada nam se svaki 4. brak. A brojke govore da punom parom idemo u smjeru da to uskoro bude svaki 3. brak. Alarm odavno gori i upozorava da idemo prema propasti ne samo tradicionalne kršćanske vrijednosti obitelji braka, nego cijeloga naroda. Ako ste mogli zapaziti, jedan ne baš popularan statistički podatak, ovo sam ja našao, izašlo je negdje prije 3-4 godine, napravljeno je na jednom vremenskom intervalu od 60 godina, 1950. do otprilike 2010. godine. 1950. godine broj brakova sklopljenih je bio puno više, a razvoda je bilo puno manje. Danas je obrnuto, broj sklopljenih brakova je puno manje, a razvoda je puno više. Zamislite koji je to katastrofalan jedan podatak. Zašto se to tako događa u našem hrvatskom narodu? Ovo su državne, vjerojatno, nekakve statistike, međutim, uzmite u obzir da je bar 2/3, pa reći ću 80% ovih brakova jučer sklopljeno. Nisu možda svi, ali bar 80%. Stoga trebamo se, kao narod koji se busa u prsa da smo vjernici, upitati oko nekih stvari. Zašto se to događa?
Događa se zbog jedne stvari što ljudi ulaze nepripremljeni u brak. Bar je to nekako moje osobno iskustvo kada razgovaram s ljudima u ispovjedaonici, razgovaram s ljudima koji se pripremaju za brak, razgovaram s ljudima kroz nekakve razgovore, pripreme za brak i slično. Ljudi jednostavno ulaze u brak, ne znaju što očekuju od tog braka, ne znaju zapravo niti što žele. Događa se jedna, pa reći isto nepopularna moda kod nas u crkvi, da je krizma postala svečani rastanak sa crkvom, a kad dođe vrijeme za brak, onda se mladi ljudi vraćaju u crkvu da sklope ponovno ženidbu. I ulaze u brak ne znajući što su i tko su. Dakle, zato smo stavili naslov ove teme večeras, stvori Bog čovjeka, muško i žensko stvori ih. Mi muški, kada ulazimo u brak, ne ja, nego ljudi koji sklapaju brak, ne znaju što znači biti muškarac, a žene ne znaju što znači biti žena. Neću generalizirati sada, ali to je ono što sam ja negdje prema svom osobnom nekakvom skromnom svećeničkom iskustvu negdje osjetio. Ono što je u crkvi u nas ovdje, pogotovo u Hrvata, dobro napravljeno, jesu tečajevi priprave za brak. Ja sam nekoliko puta išao, interesirale su me te teme i vidim da ljudi koji rade te tečajevi priprave za brak, da je to jako dobro i kvalitetno. I tamo se itekako ima šta čuti pametno. Međutim, drugo je pitanje sad, je li to dovoljno? Je li to dovoljno da se ljudi pripreme za brak? Ja uvijek kažem ljudima, ljudi idu mjesec, dva, tri prije sklapanja ženidbe na tečaj priprave za brak. Nemojte tada ići. Otiđite godinu, dvije dana prije. Zašto? Mjesec, dva, tri prije sklapanja braka je vrijeme stresa. Ti razmišljaš o 100 drugih stvari i to idemo samo odkantati, idemo odraditi. A godinu, dvije prije je vrijeme razmišljanja i promišljanja. I tada će ti puno bolje leći one sve mudrosti, riječi koje vam tamo govore oni predavači koji su vas skupili. Zato kažem ovdje, bez obzira jeste li srednjoškolci ili niste srednjoškolci, jeste li studenti, otiđite na tečaj pripreme za brak, poslušajte malo. Pustit ću vam, neće vas niko otjerati. Poslušajte malo šta ljudi govore. Zato ja večeras želim zapravo govoriti o tome, ne zadržavati se na negativnostima, nego govoriti o biblijskim činjenicama. Govoriti o teološkoj jednoj perspektivi. Ono sve što ću ja vama večeras reći, koliko će trajati, ponavljam, ne znam, nije znanstveni govor. Kad kažem nije znanstveni govor, stvaran, žena je stvorena iz rebra. Je li žena stvorena iz rebra? Naravno da nije. To je biblijski govor, ali to ima svoju poruku. Zbog čega to ima svoju poruku? Što znači teološka perspektiva? Kako nas je Bog vidio? Kako nas je Bog zamislio? Kako je Bog zamislio ženu? Kako je Bog zamislio muškarca? Stoga polazimo od samog, znači, stvaranja muškarca i žene. Vi dobro znate da je Bog stvarao 6 dana. Započeo je od manje savršenih stvari do onih malo više savršenih stvari. Od jednog manjeg oblika života do višeg oblika života, dok nije došao do čovjeka, muškarca. I stvorio je čovjeka i rekao mu je: Adame, vladaj. Adame, zapravo nadijeli imena svemu stvorenome. U židovstvu, u židovskoj kulturi, u židovskom mentalitetu, kada je netko imao priliku nadijenuti nekome ime, onda je imao jedan poseban status, moć, vlast. Znači, na neki način, Bog postavlja Adama na zemlju umjesto sebe. Međutim, pored svega toga što mu je Bog dao, što on ima vlast, što Adam ima moć, što Adam ima jedan uzvišen nivo, Adam je nekako usamljen, sam. I Bog u jednom trenutku vidi da Adamu nešto fali, da Adamu nešto nedostaje, da muškarac kao takav, kao sam, nije dovoljan sam sebi. Nemojte sad upirati prstom u nas svećenike i reći: pa kako vi živite sami, mi smo nešto drugo. To ću isto objasniti na kraju, ako ne zaboravim. Uglavnom, Bog mu pušta san na oči. Zapravo, Adam pada u jednu ekstazu. Što znači ekstaza? Ekstaza znači sljedeće, to da je pao, da je mu je stavio san na oči. Ono što će Bog sada učiniti,
Adam ne može ni u snu zamisliti. Stoga, vidite sljedeću stvar. Znači, Bog je stvarao 6 dana i onda je stvorio Adama. Stvorio je muškarca. I onda je Bog u jednom trenutku stao i rekao, mogu ja i bolje, i stvori ženu. Ali ne, doista je to tako. Žena je kronološki po stvaranju stvorena zadnja. Ona je vrhunac stvaranja, nije muškarac. E sad, što znači da je žena stvorena iz rebra? Ovo je definitivno jako bitno, da muškarci mogu shvatiti, muževi, da mogu shvatiti ulogu svoje žene u svojoj obitelji. Obično muškarci znaju reći, kada dođemo na vjenčanje, pa ih pitam, obično, ajde uzmite jedno od ovih čitanja koje želite uzeti, pa muškarci obično uzimaju to kako je žena stvorena iz rebra, neko ona zna od koga je, neko ona zna kome je podložna i ovo i ono, i onda se razmašu, a ne znaju uopće bez biblijsku perspektivu. Da biste vi znali zapravo što znači to rebro, morate malo poznavati aramejski jezik. Radi se o sljedećem. Dakle, rebro se na hebrejskom kaže, pardon, aramejskom kaže cela, a znači polovica i život. Možete prevesti ili polovica ili život. Ovisi u kojem kontekstu vi to negdje prevodite. E sada, kada je jedan židov imao pored sebe mrtvaca, nije ga smio dirati. Židovi su bili primitivan narod po pitanju medicine. Dakle, nisu smjeli dirati mrtvaca. Međutim, oni su išli za sljedećim. Oni su znali da ovdje, u predjelu prsa, ima nešto što kuca. I znali su da to što kuca jest vrlo važno za život čovjeka. Zbog čega? Ako si imao pored sebe čovjeka koji leži, koji je mrtav, njemu u predjelu prsa ništa ne kuca. Apsolutno ništa. On je mrtav. Istoga su oni zaključili da to što kuca, da je to vrlo važno. Da je to središte čovjeka. To je bilo naravno srce. Zašto oni nisu smjeli raditi, ne znam, nekakvu autopsiju, bilo šta, dirati mrtvaca, zato što su dirali nečistoga čovjeka, morali su ići u hram, prinijeti žrtvu, da bi se onda očistili. I potom su logičkim putem zaključili da je to nešto vrlo važno. Međutim, postoji nešto što stoji ispred srca, a to je rebro. Znali su da je to rebro. I da to rebro čuva zapravo to što je središte čovjeka, a to je srce. I vidite sada, kada uzmete prijevod, te riječi cela, znači polovica i život, znači bez žene nema čovjeka, muškarac i žena. Pazite što Bog kaže, stvori Bog čovjeka, muško i žensko stvori ih. Znači, kad je stvorio čovjeka, zapravo stvorio je muško i žensko. Prema tome, jednog muškarca, jednog oca, jednog muža nema i ne može postati čovjek bez žene. On sam je samo polovica. A žena isto tako sa njim. I zajedno oni zapravo daju život. Zajedno daju život. Prva zapovijed koju Bog izgovara muškarcu i ženi, prva zapovijed, koja je prva zapovijed Božja? Obično pitam to kada predajem u školu i svi skoče, ja sam gospodin Bog tvoj, nemoj ima drugih bogova uz mene. Savršen odgovor, savršeno točno. Međutim, što je prvo Bog izgovorio u imperativu? Plodite se i množite se. To je prva Božja zapovijed. Prva Božja zapovijed je život, obitelj, brak, muž, žena, spolnost, nazovite to kako god hoćete. I Bog kaže Adamu, Adame, evo ti vrt, čuvaj ga i vladaj. Međutim, događa se sljedeće, dolazi zmija i zmija napastuje ženu. Radi se zapravo o utjelovljenju zla. Znači, zlo koje napastuje ženu. Obično mi muški znamo reći, žena je kriva, žena je pojela jabuku, žena je ovo, žena je ono napravila. Ja postavljam sljedeće pitanje, gdje je bio Adam? Gdje je bio Adam u tom trenutku, a Bog mu je povjerio vrt?
I rekao mu, stani na vrata vrta i čuvaj taj vrt koji sam ti povjerio. Adam je bio gdje? Bio je negdje u kafiću, na balotama, igrao karata, otišao na nogomet, ostavio ženu, ostavio djecu i ostalo. To vam je iz današnje perspektive gledajući gdje je bio Adam. Vrt u biblijskoj perspektivi označava ni manje ni više nego spolni organ ženski. Dakle, napast, zlo je silovalo Evu. Silovalo Evu. Dobro slušajte. Zlo je silovalo Evu. Muževi koji ste ovdje i vi koji ćete biti, kad bi netko pokušao, ne daj Bože, napastovati vašu ženu, što biste vi učinili? Pa vi biste ga, ja mislim, doslovno raščerečili i odbranili bi svoju ženu svim svojim silama. I to tako treba biti. I to je tako dostojno i pravedno, pravo i spasonosno. Ali ja sada pitam, jeste li na pragu svoga vrta, svoga doma, kada vaše žene imaju napastu? Zbog čega vam to govorim? Znanost kaže, slušao sam jednom jednu psihologinju i ona kaže sljedeće. Kaže ovako, kaže, žena je 80% osjećaj, 20% logika. U muškarca je obrnuto. Muškarac je 20% osjećaj, 80% logika. I kad vi to dvoje spojite, vi dobijete savršenog čovjeka. Dobijete zaista savršenog čovjeka. I žena u život puno više ide afektivnije, osjećajnije, ide srcem, a muškarac ide logički korak po korak, nekako više koristi razum. Neću reći da žene ne koriste razum, ne daj Bože. Ne daj Bože. I žena koristi razum. Nego žena više ide srcem, a muškarac je više nekako praktičan. Muškarac je nekako više praktičan. O čemu se radi? Što vam želim reći? Žena u jednom trenutku, i vi ste vi svi to uvjereni, ja sam to po svojoj mami vidio, u jednom trenutku 5 poslova radi žena. U jednom trenutku. Ona pegla, ona kuha ručak, ona tipka poruku, ona gleda sapunicu, ona usisava. Ja nema šanse da to mogu raditi. Onda mama tati kaže, tata gleda tamo televiziju, prebacio one programe, pa se mama ljuti, zašto je prebacio na ovaj, zašto joj je prebacio seriju, ne znam nija šta, i tako dalje, tako bliže, nije važno. I mama ga zamoli, vidite ovo, mama ga zamoli, ajde molim te ti bar usisaj kuću. I hoće to muškarac učiniti. Zaista hoće učiniti. I onda on lijepo usisava kuću. Onda mama shvati da mama nije kupila vegetu. I mama mu kaže, hajde, otiđi, molim te, kupi vegetu. Onda on uzme, baci na usivač, hoću usavati ili ćeš kupiti vegetu. Ne može muškarac raditi dva posla odjedno. Ne može. Zaista ne može. Žena to može. Žena je svestranija i to je i biološka datost. To je i narav žene. Pogledajte, zbog čega? Kada su u kamenom dobu živjeli muškarci i žene, u starom dobu, tisućama godina prije nas, muškarci su bili lovci. Žene su bile u kući. Muškarac je bio onaj koji je morao prehraniti svoju obitelj. A žene su bile one koje su čuvale djecu. I žena je bila kući s djecom. I žena je morala na sve strane gledati gdje je ono dijete, hoće li pasti, hoće li se udariti, treba mu skuhati ručak, treba mu dati hranu. A muškarac je cijeli dan stajao kao lovac i samo čekao kako će ustrijeliti neku životinju kojom će on prehraniti svoju obitelj. I danas žene, to kaže znanost, medicina, kada ovako drže ruke, imaju puno širi kut od nas muškaraca, kad je pogled u pitanju. Ja ovdje već ne vidim svoje ruke. Ovdje ih negdje vidim. Žene mogu puno šire vidjeti. I to je bila biološka data. Žene su svestranije. Žene su po osjećajima puno šire nego mi muški. I puno više se mogu zadati nego mi muški. Zato žena u jednom trenutku može uraditi 5 poslova, muškarac eventualno jedan po jedan.
E u čemu se sada ovdje griješi? Žena dođe na kraju dana i kaže kako je umorna, kako je pod stresom, kako je napeta, kako je ovakva, kako je onakva. I onda muškarac dođe i kaže njoj, pa što radiš 5 poslova odjedno, pa što ne radiš 1 po 1, što ne uradiš ovo, što ne uradiš ono. Džaba govorit. Ne možeš promijeniti njezinu narav. Ne možeš promijeniti čovječe njezinu narav. Jer je to žena i to je majka. Što možeš raditi? Saslušaj je. Samo je saslušaj i ništa joj drugo ne treba. Zašto? Zato što je žena puno afektivnija od nas. I nemoj je pokušavati obratiti, to jest mijenjati njezinu narav, pa joj govoriti radi jedno po jedno. Niti ti kao majka nemoj pokušavati nametnuti muškarcu da radi 5 poslova odjednom, jer ne može to muškarac raditi. Ne može. Ja sam se uvijek divio curama na fakultetu koje su tipkale poruku ispod stola i pratile predavanja. Ja pratim predavanja pa 3 rečenice upamtim. Jedva. O tome se radi. Tu je velika i bitna razlika u naravi muškarca i žene. I vidite sad ovo. Vidite sad ovo. Sad se vraćamo na onaj Edenski vrt. Vraćamo se na Edenski vrt. Zašto se dogodilo to? Gdje je Adam bio? Što biste vi uradili? Što biste vi uradili kada vam neko napao ženu, ono što sam rekao? Vi biste je branili svim silama. 100%. E tu je Adam zakazao. Tu je Adam pogriješio. Adam nije bio na vratima svoga vrta. Što muškarac danas treba napraviti? Žene imaju puno više, dragi muškarci, napasti nego mi muški. Jer su osjećajnije, jer su afektivnije, jer su emocionalnije. One su jedna velika emocija. I zlo uvijek njih napada. A poslije ćete vidjeti zašto. Puno više njih zlo napada. I što ti kao muškarac trebaš napraviti? Saslušati svoju ženu u njezinim napastima. Ja vjerujem da ih vi branite maksimalno i da ćete ih braniti. A branite li ih od napasti? Znate li ih saslušati? Jer ona traži pažnju. Žena je krhka, žena je slaba i ona traži samo da je se čuje, da ona izbaci iz sebe ono što se njoj skupilo i njoj je dovoljno. Ako se znate pretvoriti uho, ako znate čuti svoju ženu, ako je znate saslušati, ispunili ste ono što Bog od vas traži kao muškarca, kao oca, kao muža. 100%. Onda će i od vas učiti vaša djeca. E sad, u čemu žene ovdje znaju pogriješiti? Stoga će čovjek ostaviti oca i majku i prionuti za svoju ženu. Ovo je najveća napast žena. Zbog čega? Često puta u ispovjedaonici, puno više nego što sam mogao očekivati, čuje se sljedeće. Kaže se ovako. Moj velečasni, imam osjećaj da sam ja samo stroj koji sam bio tu da napravim djecu. Otkako su se djeca rodila, svu pažnju, svu ljubav usmjerila je na djecu. Ja kao da ne postojim. Je meni velečasni iskuhano i opeglano i oprano, ali totalno osmjerim, osjetim da je svu ljubav usmjerila na djecu. I tu žene pogriješe. Stoga će čovjek ostaviti oca i majku, drage žene i drage cure, majke. Vi ste ostavili oca i majku da prionete uza muža, ne uz djecu. Djeca će vam otići prije ili poslije. Navezujte se na muža, ne na djecu. Teško je to majci napraviti. I moja majka je plakala kad sam ja otišao. Moja majka je plakala kad se moj stari brat oženio. I sve. To je tako, to je majka. Ali bitno se navezivati na muža. Jer puno manje ćete osjetiti tu prazinu. Zašto se ne mogu sve krve i nevjeste? Evo zbog ovoga. Zbog ovoga, jer se svekrva navezala na sina i nevjestu doživljava kao suparnicu, a muž kao skretničar neđe sa strane stoji i on jadan se osjeti totalno odbačen. Ovdje vam je korijen zašto se ne mogu nevjeste i svekrve. U ovome stoga će čovjek ostaviti oca i majku. Prema tome, drage cure, drage majke, drage žene, navezujte se na muža.
Vi ste njega uzeli, ne zbog djece, nego zbog njega, što ste to osjetili kao poziv od Boga, kao svoju ljubav. A vi muškarci, znajte stati, znajte čuvati svoj vrt, to jest vašu ženu, svoju obitelj, i znati je saslušati, znati je čuti. I nemojte muškarci pretvarati ženu u muškarca, i žene nemojte pretvarati muškarce u žene. Ne može muškarac i zid i čisti prašinu i ne znam nija šta. On mora raditi jedno po jedno. Jedno po jedno. E sada, kada kažemo ovo, stoga će čovjek ostaviti oca i majku i prionuti za svoju ženu. Najbolja riječ je ovdje ucijepiti. Kada prevodite to sa aramejskog i hebrejskog jezika, taj dio Biblije, najbolje znači ucijepiti. Znači, žena se ucijepljuje u muža, a muž se ucijepljuje u ženu. I njih dvoje postaju jedno tijelo, to jest jedan čovjek. Tek kad su muž i žena, onda su čovjek. Ja uvijek volim reći muškarcima i muževima, nemojte svoje žene nazivati suprugama i ženama. Najveći naziv, najsnažniji naziv, dostojanstveniji, najbolji po meni, najemotivniji, najtopliji jest, predstavljajte ih, ovo je majka moje djece. Kad sam ja to čuo, ja sam doslovno poklekao kad sam čuo taj naziv, ovo je majka moje djece. Nema uzvišenijeg poziva. I svaka žena, svaka majka tada će osjetiti dostojanstvo i ljubav svoga muža. Kad kažem ucijepiti, tada muž i žena, sad idemo na jednu višu razinu, postaju ikona presvetog trojstva. A vidite ovo. Što znači biti ikona presvetog trojstva? Sad već pomalo idemo na teologiju tijela, to je više ovako, možda ajmo reći za mlade, ali dobro, dodirnut ćemo se i toga da vidite koliko je uzvišeno to kada su muž i žena postali čovjek, to jest njih dvoje postaće jedno tijelo. Ikona presvetog trojstva znači sljedeće. Naš je Bog trojstvo u jedinstvu, jedinstvo u trojstvu. U isto vrijeme i jedan i trojica. Otac, Sin i Duh Sveti. Taj Otac, Sin i Duh Sveti međusobno se ljube. Kada se ljube, stalno se ljube. Oni djeluju. Bog stalno djeluje. Bog se ne može umoriti. On je jednostavno savršen. Kada djeluje, Bog stvara. Kada stvara, što stvara Bog? Stvara ovaj svijet. Muž i žena nisu trojstvo, nego dvojstvo. Njih dvoje bit će jedno tijelo. Dvoje, a jedno. Dvoje, a jedno. I oni u najintimnijem trenutku svoga, najintimnijem trenutku, spolnom odnosu, kada vode ljubav, oni su zapravo jedno. I tada se maksimalno ljube. Kada se ljube, djeluju. Kada djeluju, stvaraju. Što stvaraju? Novi život. Novi život. Presveto trojstvo, ovo zemaljsko dvojstvo, muž i žena, Bog, u svemu jednaku, u svemu isti, samo ovdje trojstvo, a ovdje dvojstvo. E sad dolazimo do one razlike. U čemu je razlika nas što nosimo habit i vas? Mi smo slika neba. Mi smo slika neba, oni koji se ne žene, ne udavaju. I gore ćemo svi biti jednaki. A vi ste slika presvetog trojstva ovdje na zemlji. I ne možemo vidjeti i uprizoriti drugačije presveto trojstvo nego kroz mamu i tatu. Ne možemo drugačije. I nemojte nikada zaboraviti muž i žena, otac i majka, da ste slika presvetog trojstva. Mene kad djeca pitaju o presvetom trojstvu, ja uzimam uvijek ovu sliku i ne znam kako bi drugačije. Ne znam kako bi drugačije. Maloj djeci u vrtiću ne mogu drugačije, nego uzmem vodu, paru i led i objasnim tri različita agregatna stanja u jednoj čaši i tako im objasnim presveto trojstvo. Ali mlađima, srednjoškolcima se objašnjava ovako. Dakle, ikona presvetog trojstva, i to je nešto najuzvišenije. Čak što više, neću umanjivati našu svećeničku službu, ali muž i žena možda imaju i najčasniju i najveće dostojanstvo ovdje na zemlji kada je u pitanju prizorenje gospodina Boga. Sada ćemo se zadržati samo na jednome, kako bi se to reklo, ajmo reći ovako,
termin neki biblijski za muškarca i za ženu. Kako ćemo, pa ćemo onda zapjevati jednu pjesmu i onda ćemo nastaviti dalje. Marine, može se pripremiti. Imamo dva termina. Muškarac se na aramejskom kaže zakar. Adam i Eva, to vam je hebrejski. Ovdje se sada igramo sa aramejskim jezikom. Kaže se zakar. Žena se kaže, neko će reći negeva sa v, neko će kazati negeba. Ovisi koji je sada naglasak, neko mi ga rekao ovako, neko mi govori onako, onda ja spomenem jedno i drugo, da ljudi upamte, pa ako upamte, nije sada niti važno. Vidite ovo. Negeva je naziv za Evu na aramejskom jeziku. I to znači biti otvorena. Otvorena za Boga. I žena je zapravo simbol, znak čovječanstva. Ona je ona koja je u potpunosti otvorena. A Bog je onaj koji daje. Žena je ona koja prima. A muškarac je zapravo tu uprizorio i znake Boga, ne Boga u doslovnom smislu riječi, nego Bog preko njega djeluje i daje ženi. I žena dolazi preko nje život. Što je u pitanju? Znači, žena treba biti otvorena životu. Žena treba biti otvorena ljubavi. U čemu je Eva pogriješila? Eva se zatvorila. Eva se zatvorila bila. Zatvorila se Božjoj ljubavi, prepala se i tu je stao život. Nije vjerovala do kraja Bogu. Ali u čemu je Adam ovdje pogriješio? Kada ovaj zakar prevedete doslovno na hrvatski jezik, znači sjeti se. Adam je trebao dotrčati u trenutku kada je, gdje Adam bio, sad neću las u to, ali je trebao dotrčati do Eve i reći, Eva, sjeti se, kada je zmija došla, Eva, sjeti se što nam je Bog rekao. Sjeti se što je Bog rekao, nemoj jesti sa stabla života. Koja je uloga muža ovdje? Uloga muža je reći, ženo, djeco, sine, kćeri, sjeti se, nedelja je, idemo na svetu misu. Sjeti se, večer je, idemo moliti krunicu. Sjeti se, Bog nam je toliko toga dao. Idemo zajedno na svetu ispovijed. Muškarac treba posjećati, a ne žena. U nas je obično obrnuto. Žene su one koje, majke su one koje tjeraju da se ide na svetu misu. Da se ide na sakrament ispovijedi. Da se moli krunica. Vratite se malo unatrag. Još tamo možda i do iza drugog svjetskog rata. Kad ja pričam sa mojim starima, kaže, djedovi su uvijek okupljali na molitvu. Ne bak, ne bak, djedovi. Krunicu u ime oca i sina, vjerujem i polako. Djedovi. To je muška uloga. A mi muški to nekako imam osjećaj, doživljavamo iz nekakvog poniženja. Ma to je ženski posao. Nije. Muškarac je glava kuće i on je onaj koji okuplja. E vidite sada ovo. Od tog trenutka kada je Adam zakazao, kada nije rekao sjeti se, prati nas muške jedan kompleks koji Adam je zakazao, koji je Isus ispravio. Što je Isus uradio u vrtu Getsemanskom? Došao je i stao je ispred one rulje. Ne dam napijem. Znači, ja sam taj. Ja sam taj. Ja sam zaručnik. Evo me. Mene vodite, njih pustite. Ako treba, ja ću poginuti za njih. I trči do Petra, Jakova, Ivana i budi, sjetite se. Ustajte, dižite se. Duh vam je klonuo. Odnosno obrnuto. Tijelo vam je klonilo. On je njih posjećao. Tako muškarac treba posjećati kad vidi, on treba biti onaj stup poput Isusa Krista, pravog zaručnika, posjećati u svojoj obitelji. Sine, stani, kćeri, polako, uspori, ne ideš dobrim putem. Majko, moje djece, nisi ga dobro savjetovala, ti ćeš ga savjetovati na majčinski savjet, malo nježniji, onako kako treba, idi, reci mi. To muškarac treba raditi.
To muškarac treba raditi. I mi, muškarci, imamo taj kompleks i uvijek nas prati hoćemo li zakazati, hoćemo li završiti fakultet, hoćemo li imati posao, hoćemo li prehraniti obitelj, hoćemo li ovo... Sad bi ja tu svašta nešto rekao, ne smijem sve govoriti ovdje sada. Pa bolje onda da zašutim. U školi smo malo eksplicitniji, znaju ovi kojima sam predavao, kakvi muškarci imaju komplekse. One konačne i zadnje, ali to je sada manje važno. Znači, muškarac je onaj koji podsjeća, muškarac je onaj koji govori, muškarac je onaj koji poput Isusa Krista, pravog i savršenog zaručnika, vodi tu riječ, a žena je otvorena životu. Ona se otvora životu i preko nje dolazi jednostavno život. Marine, ajde zapravo jednu pjesmu o životu pa ćemo nastaviti. Marinu. Sad bi se ja zaustavio u ovom drugom dijelu na dva biblijska teksta. Vama dobro poznata sigurno, pa ću najprije pročitati jedan, malo ćemo ga prokomentirati, onda drugi,
i onda ćemo polako sve privesti nekom kraju. Prvi je iz poslanice Efežanima, 5. poglavlje, konkretno 21. do 33. redak, neka kaže ovako. Kaže sveti Pavao, podložni budite jedni drugima u strahu Kristovu, žene svojim muževima kao gospodinu, jer muž je glava žene kao i Krist glava crkve, on spasitelj tijela. Pa kao što se crkva podlaže Kristu, tako i žene muževima u svemu. Muževi, ljubite svoje žene kao što je Krist ljubio crkvu, te sebe predao za nju, da je posveti, očistivši je kupelji vode uz riječ, te sebi predvede crkvu slavnu, bez ljage i nabora ili čega takva, nego da bude sveta i bez mane. Tako treba da i muževi ljube svoje žene kao svoja tijela. Tko ljubi svoju ženu, sebe ljubi. Ta nitko nikada ne mrzi svoga tijela, nego ga hrani i njeguje kao i Krist crkvu. Doista mi smo udovi njegova tijela, stoga će čovjek ostaviti oca i majku da prionu za svoju ženu, dvoje njih bit će jedno tijelo, otajstvo je to veliko. Ja smjeram na Krista i na crkvu, dakle neka svaki od vas ljubi svoju ženu kao samog sebe, a žena neka poštije svog muža. Ovo je jedan tekst koji, moram priznati, puno puta izazivao kontraverze kod ženskog dijela populacije. Mnogi su djevojke govorile, digne mi se kosa na glavi kada čujem ovaj tekst. I ovo malo kose što ima Mija na glavi, imeni bi se sigurno digla kad bismo doslovno shvaćali ovo što ovdje piše, međutim, treba uzeti malo širi kontekst. Zbog čega to govorim? Dakle, Efez vam je bio jedno mjesto, raskalašno mjesto, mjesto Sodome i Gomore, mjesto gdje je jedan Grk u doslovnom smislu mogao ubiti svoju ženu, a da nikome za to ne odgovara. Doslovno je mogao raditi od svoje žene kako je htio i šta je htio. Dakle, žena je tu bila samo jedan objekt, jedan predmet s kojim je svatko radio kako mu se prohtije. E sad, što Pavao želi s ovim reći? Pavao s ovim želi reći da se kršćani u Efezu prije svega po ovome moraju razlikovati od ostalih, od pogana. Tako isto i mi kršćani danas, jedini način i prvi način po kojem bi se mi trebali razlikovati od onih koji nisu kršćani, jest po braku, po obitelji. O čemu se konkretno radi ovdje jest sljedeće. Kažem, malo možda to iritira djevojke, ali na stvari je u potpunosti nešto drugo. Ovdje se koriste dvije riječi. Jedna je grčka riječ upotuzo, jedna je submission, latinska riječ koja znači podložiti, sub znači pod, ispod, mission, misija znači poslanje. Znači, što žena zapravo treba uraditi? Žena treba pomoći svome mužu da on ispuni svoje poslanje. I na takav način se ona treba podložiti svome mužu, da mu pomogne da ispuni svoje poslanje. Ponavljam, koje je poslanje muža? Poslanje muža je sljedeće. Piše u Efežanima 25. Muževi, ljubite svoje žene kao što je Krist ljubio crkvu, te sebe predao za nju. Muževi, ljubite svoju ženu kao što je Krist ljubio crkvu. Kako je Krist ljubio crkvu? Tako što je umro za nju na križu. I ti kao muž moraš biti spreman umrijeti za svoju ženu. I u doslovnom smislu riječi, i u duhovnom smislu riječi. I tada ćeš biti zaručnik poput Krista. To Pavao kaže, nisam ja to izmislio. Nemojte me čekati poslije crkve, poslije ovog predavanja i smrti. To Pavao govori. Ja samo citiram svetoga Pavla. I tu žena mora, znači Krist je do krajnjih granica, 12. postaja, eno, ljubio crkvu i umro za nju. Do krajnjih granica treba ljubiti
svoju ženu muž. A ti, ženo, moraš do krajnjih granica biti negeva, biti otvorena maksimalno toj ljubavi i dopustiti svome mužu da te ljubi, a ne se zatvoriti. Zašto se žene zatvore? Zato što su 80% osjećaja. Trče iz veze u vezu, iz odnosa u odnos, iz ne znam ja ovoga u ono, i toliko se izranjavaju da se nesvjesno zatvore. Ne htijući. Tu je problem vas, djevojaka, ženske populacije. Tu je problem. I onda nastavite nekakve rane koje se jednostavno ne mogu tek tako riješiti. Ali ima za sve rješenje, a poslije ćete vidjeti zašto. Isus kaže, nisam došao, Isus koji je začnik crkve, koji je umro za crkvu, kaže, nisam došao da budem služen, nego da služim. Dakle, Krist zapravo služi crkvi, majci našoj crkvi, tako isto muž treba služiti svojoj ženi, a žena treba dopustiti da joj muž služi. Imate x, y slučajeva, muž zaista to želi, a žena to ne dozvoljava. Dakle, ovaj tekst više obvezuje nas muške nego žene. Koja žena ne bi željela ovakvu ljubav? Aj, nek mi digne ruku. Svako bi želio ovakvu ljubav. Apsolutno svako. Ako imate problema u braku, evo teksta sljedećeg koji će vam pomoći definitivno o čemu se radi. I ako ste imali problema da ste bili, ne znam, kakva ološ prije braka, ne znam, da ste bili kakav propalitet, ima rješenje. A evo teksta sljedećeg. Matej 19. poglavlje 1-8. Kaže ovako. Kad Isus završi ove besede, ode iz Galileje i dođe u judejski kraj s onu stranu Jordana. Za njim je išao silan svijet. Ondje ih izliječi. Pristupe mu tada farizeji pa da ga iskušaju, kažu. Je li dopušteno otpustiti ženu s kojega god razloga? On odgovori. Zar niste čitali? Stvoritelj od početka muško i žensko stvori i reče. Stoga će čovjek ostaviti oca i majku da prione uza svoju ženu. I dvoje njih bit će jedno tijelo. Tako više nisu dvoje, nego jedno tijelo. Što dakle, Bog združi, čovjek neka ne rastavlja. Kažu mu. Zašto onda Mojsije zapovjedi dati otpust u pismo i otpustiti? Odgovorim. Zbog tvrdoće srca vašega dopusti vam Mojsije otpustiti žene. Ali od početka ne bijaše tako. A ja vam kažem, tko otpusti svoju ženu osim zbog bludništva, pa se oženi drugom, čini preljub. Obično ljudi uzimaju ovaj tekst i razglabaju na temelju njega kad je ženu dozvoljeno otpustiti, kad je zapravo dozvoljeno otići od muža ili od žene, to veze nema s tim. To veze nema s tim. Ovdje je stvar u potpunosti nekakva druga. Dakle, prva stvar, kontekst. Isus se nalazi u Galileji. U njegovo vrijeme središte hedonizma. Hedonizma. Znači, isto nešto ko što je Pavao bio u Efezu. Dakle, Isus se nalazi na mjestu gdje najmanje ljudi očekuju da navješta ovakvu jednu riječ. Ovakav jedan način bračnog obiteljskog života. I kaže se, ondje ih izliječi u množini. Uzmite sva četiri evanđelja. Nigdje, apsolutno nigdje nećete naći da Isus izliječio u množini. Nigdje. Uvijek je pojedinačno liječio. Ovdje je izliječio cijeli narod koji je totalno bio zabludio. Totalno bio zabludio. A kad se kaže u Bibliji da Isus ode s onu stranu, ko što se ovdje kaže odmah na početku, prvoj rečenci, to znači da se priprema nešto veliko, nešto novo. I Isus se vraća do Mojsija. Zapravo farizeji ga to pitaju. Vraća se do Mojsija. Što je problem bio kod Mojsija? Zašto je zaista bilo dopušteno ovo što su oni govorili? Bilo je to dopušteno, stvarno. A Bog to tako nije zamislio. E vidite šta se dogodilo. Kada su Židovi izašli iz Egipta i krenuli su kroz pustinju do obećane zemlje, oko njih su sve bili nekakvi narodi koji su živjeli polugamiju. Imali su, koliko su htjeli, žena. Imali su više žena. I onda su oni rekli Mojsiju, stani Mojsije malo, nejasno nam je. Svi imaju više žena, samo mi imamo jednu ženu. Ma to ti nešto nisi dobro čuo gore na Sinaju kad ti Bog govorio, sigurno je to neka greška. Mojsije kaže, nije, to je Bog tako dao. Jes, nije. I Mojsije kaže, zbog tvrdoće srca vaša popusti pod pritiskom i neka to bude tako. I Isus dolazi i to ispravlja. I ključna riječ u svemu ovome, od početka ne bijaše tako.
Ovo je ključna riječ ovoga evanđelja. Što se želi reći? Kad se kaže početak, ne misli se na početak kronološki, početak svijeta. U početku stvori Bog nebo i zemlju, pa do dana današnjega. Ne, ne misli se na to. Kada se kaže, tamo početak Biblije počinje, u početku stvori Bog nebo i zemlju. Imate pojam Berešit, hebrejski pojam koji kaže početak, ali misli se kronološki. Ovo je grčka riječ. En arhe. To znači od iskona. Kad je Bog bio ono sam, tek zamislio svijet, nije ga još niti stvorio. I Bog je zamislio da budu jedan muž i jedna žena i da bude sve u redu. I Isus kaže, ma ne zanimate me ljudi. Nije Bog to tako zamislio, Bog je zamislio da bude jedan muž i jedna žena. Pustite mi i Mojsija uz dužno poštovanje i sve ostalo, ali nije to Bog tako htio. Što se želi reći? Ako si prije braka bio ološ, propalica, odron, propalitet, ako si u braku zglajzo, i ti ili tvoja žena, i ti ili tvoj muž, u početku ne bijaše tako. Bog te nije zamislio tako. Bog te zamislio drugačije. Bog te stvorio drugačije. I Bog te može vratiti na taj početak. Samo ako imaš volje. Stoga, da je brak, ne znam u kakvoj krizi, evo ti Isusa za svjedoka, evo ti Boga za svjedoka, evo ti Božja riječ koja ti garantira da se stvari mogu popraviti. Stoga, ne gubite nadu. Ne gubite nadu. Jer u početku ne bijaše tako. Isus kao da kaže, ma ne zanimate me. Ne zanimaju me vaši grijesi u pozitivnom smislu, ne zanimate me. Briga me šta si i tko si u ovom trenutku, šta si bio, hoću sada da kreniš iz početka i ti to možeš. Koliko je Bogu svet brak? Koliko je Bogu svet brak? Bog zapravo nama po braku poručuje sljedeće. Kao što je zajedništvo muža i žene, tako Bog s nama želi imati vječno zajedništvo. Da budemo s njim u potpunosti jedno. Da nas ucijepi u sebe u zajedništvo. E to vam je poruka braka. Bog nema drugačiji znak. Nema Bog drugačiji znak. Kako će imati Bog drugačiji znak nego ko što je zajedništvo tate i mame, muža i žene, tako Bog nama pokazuje kako će nama biti u nebo. Vi kada uzmete novine, kako čitate novine? Obično, na brzinu. Kad odete u Italiju, recimo, pa vidite Italijane, on na brzinu uđu, srknu onu kavu, nema u njih čefinjaka u nas. I oni uzmu, recimo, novine i samo ovako uzmu. Hop, hop, pročita, duplerica, aha, ostavi i ode on dalje. Tako isto i mi čitamo što je na početku, što je na kraju, eventualno u sredini. Uzmite sve to pismo. Što je na početku, što je na kraju, što je u sredini. Brak. Biblija počinje s brakom, završava sa mističnim brakom između Krista i crkve. I u sredini je brak. Potražite večeras sveto pismo. I svugdje vam to stoji. Ovo vam sve govorim na temelju Ivana Pavla II. Ovo je njegova nauka. Znači ja ovo nisam isisao iz malog prsta, neke stvari, sitnice koje sam čuo sa strane, pa se to ubaci. Koliko je brak zapravo svetinja. Međutim, ovdje imam jednu knjigu koju definitivno preporučujem svakome. 5 jezika ljubavi. Kako partneru izraziti duboko osjećanje? Napisao je Gary Chapman, a mislim da je čak protestant, ako se ne varam. Da je čak protestant. On govori o jezicima ljubavi u braku. On kaže da ih ima 5. On kaže da ih ima 5 s različitim narječima. Što on zapravo želi reći? Kaže on, ako želite izraziti ljubav jednome Kinezu, Japancu, a ne znate njegov jezik, ne zna on vaš, kako ćete vi to njemu izraziti? Kako ćete vi to njemu reći? Trebate upoznat jezik ljubavi svoga partnera. Vama partner može govoriti da vas voli, ne znam, satrace, a vi ga ne čujete. Vi ne prepoznajete njegov govor ljubavi. Dakle, imate različiti govora ljubavi. Zato preporučujem ovu knjigu da je uzmete, da je pročitate. Neko govori, nečije govori ljubavi u potvrdnim riječima. Nečije govor ljubavi u darivanju. Nečije govor ljubavi u nekakvim praktičnostima. Ovisi, ali trebate upoznati taj govor
ljubavi da biste mogli graditi život, suživot sa svojim partnerom, mužem i ženom. Dobro. Hvala svima. Ne bi ja sad uljio, mi čini da smo ispunili čak sad vremena za divno čudo. Ako netko ima neko pitanje, može ga slobodno postaviti.